Manje više svaki dječak ima isti poriv i ima fetiš prema autićima. Mnogi od nas su od usta i od užine odvajali kako bi kupili jedan mali automobil, jednu malu maketu i hvalili se u društvu kako imaju nešto što drugi nemaju. Neki od nas su i već kad su odrasli nastavili da se bave prikupljanjem maketa i to pretvorili u jedno fino i lijepo zanimanje. Potrošili su brdo love i upravo je to tema naše današnje emisije. Kolekcionari. Nakon toga idemo na test Renaulta Megana u sedan izdanju. Neki će reći isti. Ne, nije. Ona je isti, a ovaj je sličan, jer o njemu imamo mnogo šta još da kažemo. Dobrodošli u novo izdanje emisije Autoshop Magazin. Jednom davno, kada su na zemlji vladala neka ljepša vremena, mnogo prije nego što su zdravu dječju igru zamijenili tableti, mobiteli i kompjuteri, sva djeca imala su svoje kolekcije. Od malih nogu sam sa autićima. S autima. Znači, otac je vozio neke trke, pa sam se ja družio s tim ljudima i vrtio uvijek u tim krugovima. A onda u neko doba, auti, kad nemaš mogućnosti prave kupovati, onda se opredjeliš za ovu jeftiniju, da kažem, varijantu, koji su ti dostupniji, možeš ih imati blizu sebe, znači u stanu, u prostoru gdje boraviš i to. I evo već 29 godina se, na to sam se orijentisao. Kada su stari kolekcionari počeli prikupljanje, tržište i nije bilo toliko razvijeno. Uglavnom su modeli bili nedostupni i ponuda je bila ograničena na pojedine proizvođače. Iako je u svijetu trgovine internet počeo preuzimati primat, ni danas nije mnogo bolja slika. Mana ovog hobija je da modeli uglavnom nisu dostupni kod nas. Uglavnom je ovo hobi koji se upražnjava u trulom kapitalizmu. Upražnjavaju ga ljudi koji imaju malo više novca jer modeli nisu baš jeftini. Kao i pravoj autoindustriji, ovdje ima razlike u kvalitetu. Znači od nekih 20-30 eura, pa u zadnje vrijeme, Boga mi, ima modela koji dolazi i do 1000 eura, možda čak ako su neki malo rijeđi modeli i skuplje se plaćaju jer su serije bile ograničene i nisu trenutno dostupni. Uprkos dostupnosti i visokim cijenama pojedinih modela, Nedinova kolekcija broji oko 750 primjeraka raznih proizvođača. Zbog nedostatka prostora, broj se postepeno morao reducirati, ali uvijek postoji neka serija koja je posebno draga. Jedna kolekcija od BMW-ovih art modela gdje je BMW radio. BMW je imao običaj da kad su neke velike manifestacije, velike trke, veliki događaj, dadne nekom od umjetnika svoj auto koji se oslika i taj auto je jedan jedini, on se poslije ide u muzej BMW-a i postoji ta serija od 16 modela u ovoj razmjeri koju ja sakupljam, koji su sad i na cijeni i dosta skupi. Ja ih trenutno imam 14 komada, dva mi još fale, pa evo sad ganjamo sa prijateljima izvana da i ta dva nekako dođemo do njih, ali je cijena već, pošto je limitirana serija bila, već je ogromna cijena postala, tako da upitno je kad ćemo do njih doći. Jedan model se izdvaja od ostatka kolekcije, jer se veže za prvu ženu koja je u Bosni i Hercegovini položila vozački ispit. Nana je 36. položila vozački i vozila tog Ford Model A, kojeg je dedo u to doba platio navodno 52 vola. Tolika je vrijednost tog auta bila. Auto je dovučen iz Kanade, ima model, evo ti ga ovdje. I on je igrom slučaja baš iz Kanade dovučen, jer to je eto sreća što u današnje vrijeme preko interneta može sve nabaviti. Koliki je trošak i kolika je ukupna vrijednost pojedinih kolekcija u Bosni i Hercegovini, prilično je teško govoriti. Vrlo je nezahvalno govoriti o nekim hirovima pojedinaca koji mogu u sebi nešto priuštiti. O novcu je vrlo teško razgovarati, ali vjerovatno jedan dobar auto bi se mogu uzeti. Znači, govorimo o autu, vrijednosti možda i stotinek, stoji nešto hiljada maraka. Bez obzira što je danas neko drugo vrijeme zavladalo svijetom, tehnologija je preuzela primat nad, nazovimo ga, zdravim odrastanjem.
Stariji i iskusniji preporučuju kolekcionarstvo kao vid lijepog i zdravog odrastanja. Neka djeca budu djeca.